Ivan Salantić, rođen 1949. godine. Od svoje 15. godine do preseljenja u Slavonski Brod, 1977. godine igrao je nogomet u mjesnome nogometnom klubu, a u Slavonskom Brodu se aktivno uključio u sportsku rekreaciju. Jedan je od organizatora i aktivnih sudionika sportske rekreacije u Hrvatskim željeznicama, gdje je radio do umirovljenja, kao i sportske rekreacije tadašnje općine Slavonski Brod. 70. godina prošlog stoljeća aktivno je radio u upravi nogometnog kluba Željezničar, a od 1997. godine počeo je s rekreativnim trčanjem, da bi se kasnije aktivno uključio u rad trkačkog kluba Brace, čiji je danas dopredsjednik. U početku je trčao polumaratone, 21.097 km, a u proljeće 2017. godine istrčao je svoj prvi službeni maraton, Plitvički maraton, 42.195 km. Iste godine istrčao je Zagrebački maraton, a iduće 2018. ponovio je Plitvički maraton. Od 1975. godine uz redovan posao bavi se novinarstvom, te je još uvijek aktivan u sportskom novinarstvu kao honorarni dopisnik. U prigodi obilježavanja 70 godina života i aktivnog bavljenja trčanjem kao iznimno teškom atletskom disciplinom te iznimnog doprinosa u sportskoj djelatnosti, koji je poticaj mladim generacijama u razvoju svijesti o sportskom i zdravom načinu života, dodjeljuje se javno priznanje Štit Berislavića.